Dakle, neki ljudi odu na rehabilitaciju, a iz te rehabilitacije se vrate, ja bih rekao, u gorijem stanju nego što su na nju otišli. Dakle, nakon rehabilitacije čovjek nije imao, a sad se žali na glavobolju, čovjek nije imao, sad se žali na trnjenje, na probadanje, čovjek nije imao tremora, sad ima tremor ruku, čovjek je govorio normalno, sada ima jedan dizartičan govor, čovjek je imao, ne znam, blagi, sad ima jači spazam, narušena ravnoteža i tako dalje. Dakle, ako nakon rehabilitacije se dogodi takvo pogoršanje, mi ne možemo reći da li to ima ili nema veze sa rehabilitacijskim terapijskim intervencijama, ali de facto imamo nešto što se zove promjena, pogoršanje. Da bi se utvrdilo da li se možda radi o novom šubu, jedini način kako to možemo sa sigurnošću utvrditi jeste da posjetite neurologa, da neurolog vam napravi obradu, dakle morat će napraviti između ostalog i magnet mozga, leđne moždine, kako bi se vidjelo da li postoje nova akutna žarišta i nakon toga provelo liječenje koje je indicirano za liječenje šuba, odnosno akutnog pogoršanja. Dakle, oni koji imaju pogoršanje tijekom ili nakon provedene rehabilitacije, preporuka je čim prije do neurologa koji će procijeniti da li se radi zaista o pogoršanju, o novom šubu ili ne.